sam se vidio i sa Dotom, kojem sam poslao poruku neki dan da manje pjeva četničke pjesme, jer mi, ja ustaške ni ne znamo, prezirem, da i većina nas. Prema tome, nećemo tako moći raditi, ako bude četnik ovo. Ali da, razgovarat ću s čovjekom, jer to mi je dužnost, posao. Ako može Dragan Čović, ima 400 fotografija sa Dodikom, da kad serveri cijep se već raspade, pucaju. Kao Černobilska centrala, nema više, Amerikanci moraju svoje državne tajne pisati rukom da bi ostalo prostora za fotografije Dragana Čovića sa Miloradom Dodikom. Onda se valjda mogu javiti sa Miloradom Dodikom, odvez ga na ribu ili na nešto, mislim, i razgovarati s njim o problemima Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su stvarni i vidjeti mogu li Srbi dati ruke. Kao što je recimo Dodik dao ruke kad je spriječio tužbu protiv Hrvatske radi gradnje Pelješkog mosta. To je Dodik spriječio. Četnik, jel tako? Ili možda ipak ne. Dakle, vidite kako ljudi mogu biti korisni. Naravno, on nije pozvan na otvorenje mosta, jer on je dobar samo za... Dakle, čuvaju ga u podrumu kao Natašu Kampuš u Austriji prije 10 godina. S njim se razgovara u Banja Luci i u Aleksandru. Ta lice je jedna neljudska, ne muška, ako hoćete, da me niko krivo ne shvati, politika HDZ-ovih muževa, to je tako pogrešno i tako jadno i s tim ćemo se oštro obračunati. Sa jednim ono gromoglasnim mu, volim da to razumijem.